Dobar dan, dragi trećaci. Ponovo smo na času bosanskog jezika. Za današnji rad će vam biti potreban udžbenik Naš jezik, sveska za školski rad i pribor za pisanje. I ovaj nastavni sat započet ćemo igrom asocijacija. Otvorit ćemo kolonu A. Da vidimo koja se riječ krije u polju A1. Radnja. Otvorit ćemo i polje A2. Stanje. Imamo radnja i stanje. Vi već sigurno znate da riješite kolonu A, ali hajde da otvorimo još preostalo polje A3. U polju A3 se krije riječ zbivanje. Sada imamo radnja, stanje i zbivanje. I već je lakše. Na šta vas podsjećaju riječi radnja, stanje i zbivanje? Bravo, na glagole. Rješenje kolone A su glagoli. Pređimo na kolonu B. Ispod polja B1 se krije riječ kišovito. Otvorit ćemo i kolonu B2. Tu se krije riječ sunčano. Sigurna sam da i ovo polje već sada znate da riješite, ali otvorit ćemo još polje B3. Tu se krije sat. Šta mislite? Šta može biti rješenje kolone B ako imamo riječi kišovito, sunčano i sat? Šta može biti kišovito i sunčano? Tako je, vrijeme. Rješenje kolone B je vrijeme. Otvorit ćemo sada i treću kolonu C. U polju C1 imamo selo. U polju C2 naselje i u polju C3 grad. Na šta vas asociraju ove riječi selo, naselje i grad? Odlično, na mjesto. Već se primičemo konačnom rješenju za koje sam sigurna da već znate šta je, ali hajde da otvorimo i preostalu kolonu D. U polju D1 3 tačke upotrebe. To 3 tačke ispred riječi šta bi trebalo da znači? Da postoji neka riječ koja se koristi prije upotrebe. Polje C2. Kako? Ja nekoga pitam kako je nešto uradio, on mi objašnjava kako. Da li možemo da znamo šta je rješenje kolone C? Imamo 3 tačke upotrebe kako. Na 1000, na 1000 nekih stvari, jel tako? Imamo kako, 3 tačke upotrebe na 1000. Šta će, djeco, biti rješenje kolone D? Način. Često čujemo izraz na 1000 načina. Često čujemo i način upotrebe i kada pitamo nekoga kako je nešto uradio. Znači da treba da objasni način na koji je nešto urađeno. Sada kada smo otvorili sve 4 kolone, hajde da pogodimo i konačno rješenje ove asocijacije. Imamo u koloni A glagole, u koloni B vrijeme, u koloni C mjesto i u koloni D način. Šta će biti konačno rješenje ove asocijacije? Tako je, to su glagolski dodaci. A vi ste na jednom od prethodnih časova naučili da su glagolski dodaci riječi koje stoje uz glagol i određuju vrijeme, mjesto i način vršenja radnje. Mi ćemo danas malo detaljnije govoriti o tome. A u vašim sveskama zapišite naslov, mjesto, vrijeme i način vršenja radnje. Pogledajte sada ovu fotografiju. Na njoj vidimo djevojčicu Hanu koja čita. Hana čita. Ova rečenica ima samo glavne dijelove i to su subjekat i predikat.
Mi ćemo se sada potruditi da ovu rečenicu obogatimo glagolskim dodacima za mjesto, vrijeme i način. Pa da krenemo. Gdje Hana čita? U dnevnoj sobi. I time smo odredili mjesto vršenja radnje. Hana čita u dnevnoj sobi. Hana subjekat, čita predikat i u dnevnoj sobi mjesto. Krenimo dalje. Kako čita? Kako sve Hana može da čita? Može da čita vrijedno, može marljivo, pažljivo, a mi ćemo napisati pažljivo čita. I te riječi nam kazuju način vršenja radnje. Kako Hana čita? Hana pažljivo čita. To je način vršenja radnje. Hana pažljivo čita u dnevnoj sobi. Hana je subjekat, pažljivo je način, čita je predikat i u dnevnoj sobi mjesto. Prelazimo na sljedeće pitanje. Kada čita? Kakav može biti odgovor? Nedjeljom. To nam kazuje vrijeme vršenja radnje. Nedjelja je vrijeme kada se vrši ova radnja. Nedjeljom Hana pažljivo čita u dnevnoj sobi. Nedjeljom predstavlja vrijeme, Hana subjekat, pažljivo način, čita predikat, u dnevnoj sobi mjesto. Mi smo sada rečenicu Hana čita proširili riječima koje označavaju mjesto, vrijeme i način vršenja radnje. Riječi u rečenici koje stoje uz glagol, odnosno predikat i određuju mjesto, vrijeme i način vršenja radnje zovu se glagolski dodaci. Nadam se da ste shvatili glagolske dodatke. Sada ćemo to provjeriti kroz par vježbanja. Prvo vježbanje. Pažljivo pročitajte rečenicu i pronađite riječi koje označavaju mjesto, vrijeme i način vršenja radnje. Rečenica glasi: prošlog mjeseca snijeg je neprestano padao na Goliji. Na kom mjestu je snijeg padao? Tako je, na Goliji. Kada je snijeg padao? Odlično. Snijeg je padao prošlog mjeseca. I kako je padao snijeg? Odlično. Snijeg je neprestano padao. Drugi zadatak glasi: šta označavaju podvučene riječi u sljedećim rečenicama? Prva rečenica. Vjetar je lagano puhao i mrsio nam kose. Riječ lagano šta predstavlja? Tako je, način kako je vjetar puhao. Druga rečenica. U nedjelju idemo na rođendan kod Ajše. Šta predstavlja podvučena riječ? Tako je, predstavlja vrijeme kada idemo na rođendan kod Ajše. I treća rečenica. Ove godine bih željela ići na more. Šta predstavlja podvučena riječ? Tako je, predstavlja mjesto. Treći zadatak glasi: napiši odgovarajuće riječi. U prvoj rečenici imamo lišće šušti. Mi treba da proširimo rečenicu riječima kada, kako i gdje lišće šušti. Šta mislite? Kako bi mogla da glasi ova rečenica? Odlično. Danas lišće čudno šušti u parku. I druga rečenica. Vjetar pjevuši. Ovu rečenicu treba da proširimo riječima gdje i kako vjetar pjevuši. Kako bi mogla ova rečenica da glasi? Tako je, u gradu vjetar nježno pjevuši. I posljednji zadatak za današnji sat glasi:
Date rečenice dopuni riječima koje označavaju mjesto, vrijeme i način vršenja radnje. Fatih je trenirao košarku. Gdje, kada i kako je Fatih trenirao košarku? Svaka čast. Fatih je svake subote u hali Pendik vrijedno trenirao košarku. I druga rečenica, vjetar će puhati. Kako, kada i gdje će vjetar puhati? Odlično. Vjetar će ove nedjelje snažno puhati u našem gradu. A ovako bi trebala da izgleda vaša sveska za školski rad. A za domaći zadatak ćete imati da uradite 28. i 29. stranu u radnoj svesci. To bi bilo sve za današnji sat. Hvala na pažnji. Do sljedećeg susreta, ostajte zdravo i čuvajte se. Pozdravlja vas vaša učiteljica Azra.